Vaše veličanstvo, prečasni, hvala vam što ste odazvali pozivu da posjetite ovo naš skromni kutak kulturne baštine i kulturnog naslijeđa Brčkog distrikta. Molim vas u par rečenica da kažete kako vam se ovo čini, da li vrijedi dalje da se angažujemo, da ovo sačuvamo, spasimo i kako ste ovo sve doživjeli. Hvala lijepa na pozivu što ste me pozvali da ovo je vaš intimni, rekao bih, kutak uvirim, kao i mnogi drugi koji su pozvani i došli ovdje. Evo, došao sam i ja. I zaista, što reći na ovo? Mogu samo reći da je žalosno i šteta što ovakve stvari koje su stoljećima prikupljane samo entuzijazmom ljudi koji vole povijest, koji vole prošlost, da bi znali graditi svoju budućnost, skupili su, a danas ovo stoji u jednoj običnoj tvorničkoj hali. Nažalost, ne može se ni vidjeti, gdje bi mnogi građani imali šta vidjeti i naučiti. Zaista mi je žao što živim u gradu sa ljudima koji ne znaju prepoznati ovakve vrijednosti. Veliko hvala, to je bilo srca, ljudski i dovoljno. Hvala vam puno. Molim.